Danas smo prezentirali projekt koji je već u realizaciji od 2005. godine. Naime, radi se o projektu, vladinom projektu koji po svom planu bi trebao imati vrijeme implementacije od 15 godina. Prva faza je gotova i sa tom fazom možemo u stvari povući rezultate i reći kako i napraviti i kako dalje raditi i ovo sad što radimo i ono u buduće. Naime, projekt financijski je težak, u cijelini 280 milijuna eura. Prva faza je bila 80, trenutno je u realizaciji 120 milijuna eura, a treća buduća faza bi trebala biti još daljnjih 80 milijuna eura. Kao što sam i prezentirala, do sad smo riješili kroz prvu fazu, odnosno radili na izgradnji 11 sustava, 11 smo imali lokacija, a u ovom sada imamo 21 ugovor. Projekt se proteže na području obale, znači obalno područje i otoci, i ono što je najvažnije, rješava problem odvodnje i pročišćanja obalnih voda kako bi smanjio unos zagađivala u Jadransko more, kako bi, ja bih rekla, zadržao dobru kvalitetu mora i na taj način podigao standard, omogućio razvoj pogotovo turističkih destinacija. To je na neki način bio i, ja bih rekla, povod Svjetskoj banci da ovaj projekt financira u 50% vrijednosti i ona nas prati, ona nas uči u stvari kako dalje, osim same izgradnje i samog puštanja u rad, kako dalje upravljati tim projektima. Pa osim izgradnje, koja je jedna financijski najteža komponenta, postoje još dvije komponente koje trebaju biti naglašene, a to je komponenta institucionalnog jačanja komunalnog sektora i komponenta u stvari kvalitete, praćenja, monitoringa kvalitete mora i jasno ispuštenih voda. U kom smjeru ide ovaj projekt? Kao što ste vidjeli kroz izlaganje, ja sam se sve više doticala kohezijskih fondova Europske unije. Naime, u ovom trenu sad kad se najavljuje potpisivanje i pristupanje Hrvatske Europskoj uniji, Svjetska banka je tu dala jedan svoj akcent u smjeru kojem ima iskustva sa državama koje su već u Europskoj uniji, a to je u svakom slučaju jedan vrlo jak i aktivan rad na pripremi projektne dokumentacije, potrebnih studija i aplikacija za u stvari uopće nominirati se za sredstva Europske unije i za sakupiti i primiti ono što treba. Moramo to shvatiti jako ozbiljno, jer to su sredstva koja su spremna za Hrvatsku da bi Hrvatska mogla ispuniti ono što je potpisano. Nama u Hrvatskim vodama su date informacije i o veličinama aglomeracije i o rokovima do kad svaka od tih aglomeracija mora imati riješene sustave odvodnje i pročišćanja. Prema tome, to je put koji nas čeka. Kroz ovaj projekt se nudi da se, znači, jednim mogućnosti kreditiranja ta dokumentacija na vrijeme pripremi stručno upravo onako kako traže Evropska unija.